Stvari su vrlo jednostavne, ako želimo ih pokazati takve. Kolege iz HDZ-a, saborski zastupnici, razvili su danas vrlo daleko onu vještinu nabacivanjem blatom. Kad nemate argumenata, kad nemate sadržaja, kad zapravo vam vaš šef, Andrej Plenković, nije rekao kad ćete ići na izbore, onda koristite zaista tu staru tehniku, ajdemo se što jače nabaciti blatom, pa oblatiti suparnike s druge strane. Ono što bi bilo nekako minimalno pristojno za jednu zemlju liberalne demokracije kao što smo mi, da premijer makar kaže okvirno, dakle oni ne može reći datum, znamo kako dolazimo do datuma, ali okvirno kad će biti izbori. Pred jednu godinu dana kad smo imali jedan sastanak, ja sam rekla da trebam konvertirati, konvertirala bi da će izbori biti početkom 9. mjeseca i nekako mi se čini da je to nešto što je blisko, ali živi bili pa vidjeli. Dakle, ako je HDZ tako jak, tako moćan, tako suveren, pa njihov interes bi bilo da se izađe na izbore, da nas potuku do kraja i da pokažu, evo mi smo takvi. Ali na kraju dana, kad sve to zajedno maknete, premijer Plenković nije bio u stanju maknuti ogradu sa Markovog trga. On se ogradio od građana i on zapravo živi u jednoj svojoj začaranoj kuli gdje samo pripušta one koji će mu nositi dobrih vijesti. A dobrih vijesti ima sve manje i manje. Podsjeća me, znate, ono Matovilko, to je jako lijepa bajka, pa ne bih htjela o tome usporediti s tim. Dakle, on tamo sjedi i samo oni koji nose dobre vijesti, a dobrih vijesti nema. Prema tome, ako si hrabar, ako se ničeg ne bojiš, ako zaista suvereno vladaš, izađi na izbor i pokaži tu suverenost. Ali na kraju dana, on je ipak jedan mali čovjek koji se sakrije iza ograde i boji se. Ili Trg bana Jelačića, treba li to sad biti mjesto za prosvjed, jer nije isto, idete na drugi prosvjed. Vladajući su vas optuživali da ste izabrali Markov trg, jer vas je malo. Ma vladajući su nas optuživali, oni su brojili krvne zrnce, optuživali su nas koliko je, pa koliko nas ima, pa koliko nas nema, pa koliko ima hrvatskih zastava ili ne. Dakle, prosvjed će biti 23. ožujka. Dopustite da sjednemo za stol i donesemo najbolju moguću odluku. Dakle, odluka će biti o danu, o vremenu, ovisit će i kako će vrijeme biti, što nije sve jedno. Sve zajedno, prema tome, donijet će se najbolja moguća odluka. I ste razgovarali s SDP-om o koaliciji? Pa o koalicijama je sada vrijeme za zaista ozbiljni razgovor. U nekoliko navrata sam rekla, nakon prosvjeda, prvo je bio prosvjed, iza toga je bio ona duga noćna rasprava o raspuštanju sabora, gdje smo jasno pokazali i gdje je jasno HDZ pokazao tu svoju nemoć. Borba argumentima je meni odlično kad se borite argumentima, ali ako se borite lažima, ponižavanju, to nije borba. Prema tome, sjesti za stol i razgovarati. Ja sam jedna od onih koji misli da ne treba ići u preveliki broj, da 5-6 zaista blokova nije primjereno, ali recimo 3 bloka bi bilo apsolutno primjereno i ne treba ljude nekako sjekirom tjerati da idu zajedno. Ako neko kaže, gle, mi zajedno ne možemo, jer vi izbore, dakle mi te izbore moramo odraditi u dobroj atmosferi, na dobar način, dati vjeru građanima da zaista možemo sjesti za stol i ono što je najvažnije na kraju dana je pobijediti HDZ i maknuti ga od upravljanja ovom državom. Jeste li se vi dogovorili sa SDP-om? Pa dogovori su teku već neko vrijeme i na najboljem putu da se dogovorimo, ali u trenutku kad se dogovorimo, kad vidimo kako to sve zajedno ide, onda ćemo to i objaviti. Za sad je to puno prerano i bilo bi apsolutno nekorektno. Dogovori se uvijek vode iza zatvorenih vrata, dogovori se vode na način kako postići najbolje. Izbori su na kraju matematika. Dakle, ovisi o nekoliko stvari. Ovisi o izlaznosti i mi znamo da moramo dići izlaznost. U ovom trenutku je još jedna stvar, dakle, ono što je Plenković napravio, on je zavarao ljude koji su u centru i nudio i njima vjeru da je on u centru, a on je zapravo ekstremno desno. To su ljudi koji izlaze na izbore i moramo ih vratiti nazad k sebi.